Hrvatski sabor potvrdio Konvenciju Vijeća Europe o sprječavanju i borbi protiv nasilja nad ženama i nasilja u obitelji sa 110 glasova za. Ministrica Martina Dalić dobila povjerenje zastupnika. Na glasovanju o opozivu podržalo je 77 saborskih zastupnika. Lijek Spinraza za liječenje spinalne mišićne atrofije sljedeći bi tjedan trebao biti stavljen na listu lijekova HZZO-a. Hrvati pod Kosovim krilom, završni račun Haškog suda, knjiga Višnje Sarešine predstavljena vukovarskoj publici. Danas je petak 13. Praznovjer je vezano uz ovaj datum zabilježeno još u nordijskoj mitologiji. Samo praznovjerje ima podlogu u nesvjesnom čovjekovom funkcioniranju. Poštovani gledatelji Dnevnika, dobra vam večer. Hrvatski sabor danas je ratificirao Konvenciju Vijeća Europe o sprječavanju i borbi protiv nasilja nad ženama i nasilja u obitelji, poznatiju kao Istanbulsku konvenciju. Nakon dugotrajnih prijepora i oštre društvene podjele koju je proces uzrokovao, konvencija je napokon ratificirana sa 110 glasova za, 2 suzdržana i 30 glasova protiv. Iako su najglasniji oni koji su protiv ove konvencije, a slijede ih oni koji su bili zagovornici ratifikacije, većini građana je rasprave o Istanbulskoj konvenciji ipak već preko glave. Marko Miladinović. A nakon jučerašnjeg prosvjeda u Splitu protiv Istanbulske konvencije, na kojem se prema izvješću policije skupilo gotovo 20.000 ljudi, konvencija koja je izazvala mnoge društvene podjele, konačno je i ratificirana. Većina građana kaže očekivano. Ipak, manjem dijelu još uvijek nije sjela. Bilo je za očekivati da će se usvojiti, ali nisam baš pristaša toga, ali kod nas to tako ide. Ne slažem se s tim nikako. Zašto? Ne može da roditelji, da djeca mamu i tatu zove mama 1, mama 2 ili tata 1, tata 2. Konvencija ima za cilj sprječavanje nasilja, zaštitu žrtava i okončavanje nekažnjivosti počinitelja. Do siječnja 2018. godine potpisalo ju je 46 država. Hrvatska je 30. od 47 članica Vijeća Europe koja je ratificirala Istanbulsku konvenciju i 18. članica EU koja je to učinila. Za ratifikaciju konvencije u Saboru je bilo 110 glasova za, 2 suzdržana i 30 glasova koji su se ratifikaciji protivili. Saga je napokon gotova, jer Istanbulske konvencije svima je već preko glave. A ne bi o tom ništa. Misliš li da ima važnijih problema u državi? Pa da, tipa ekonomije, tipa gospodarstva i slične stvari. Mladi odlaze, ja isto planiram otići, tako da smatram da je konvencija, ne treba je davati toliku pozornost. Razlog tvog odlaska? Razlog mu odlaska je zato što ne vidim egzistenciju ovdje. Okreću mladi sve više leđa državi. Trebala bi se vlada brinuti o važnijim pitanjima, kažu građani. Istaknuo je to i nadbiskup Hranić prilikom posljednje pastirske poruke, te je dodao kako se crkva zalaže za zaštitu žena i obitelji od nasilja, da se protivi rodnoj ideologiji, ali i da ovo nije vrijeme kada bi se trebalo raspravljati o toj temi. Ako svu tu raspravu stavimo još i u kontekst ozbiljne demografske krize, te biološkog izumiranja hrvatskoga naroda, onda to pitanje dobiva i dodatnu težinu. I napokon, zašto toliku energiju usmjeravamo i trošimo na Istanbulsku konvenciju umjesto na otvaranje novih radnih mjesta, na obnovu gospodarstva? Zaštitimo žene već u okviru našeg zakonodavstva. Tada sva buka oko Istanbulske konvencije neće niti biti potrebna, bila je poruka nadbiskupa Hranića. Ja imam dojam da netko potiče ove, da tako nazovem pod navodnicima, ideološke rasprave kako bismo mi glodali ta pitanja, a kako bi druge stvari ostale nezapažene. Konvencija je ratificirana. Hoće li na dnevni red sad stići i druge, po mnogima goruće teme, ili će ideološka pitanja i najavljeni referendum i nadalje dominirati raspravama u javnosti, ostaje vidjeti.
Da, ostaje vidjeti čime ćemo se sada zaokupirati. Ostaje vidjeti što je sljedeće što će nas podijeliti i zbog čega ćemo sada propustiti priliku, ako ne posljednju, sigurno jednu od posljednjih da se spasi što se spasiti da. Primjerice kada je riječ o demografskoj slici i iseljavanju ili propasti slavonskog sela. Ili zbog kojih rasprava će sada u drugi plan doći borba roditelja da njihova djeca dobiju liječenje, a da se zato ne trebaju organizirati humanitarne akcije. Ostaje vidjeti čime će se baviti javnost, ali i političari, sada kada je konvencija usvojena, a ministrica Dalić preživjela glasovanje o opozivu. Vrlo vjerojatno ćemo i dalje slušati o ustašama i partizanima ili pak o različitim stavovima unutar HDZ-a, kakve je i danas iznio Stevo Culej, koji je jedan od 14-orice HDZ-ovaca koji su glasovali protiv konvencije. O vrućem danu u Saboru, ali i dobre vijesti da Spinraza stiže na listu HZZO-a u pregledu vijesti koji slijedi. Saborski zastupnik HDZ-a Stevo Culej na konferenciji za novinare u Saboru je izjavio da ostaje pri svom stavu da neće podržati ratifikaciju Istanbulske konvencije. Usto je optužio Gorana Beusa Richembergha, bivšeg HNS-ovca, sada zastupnika Glasa, da je bio suradnik UDBA i da pod krinkom borbe za ravnopravnost i napredak 30 godina progoni Katoličku crkvu. Većina zastupnika Hrvatskog sabora odbila je prijedlog oporbe da se smijeni potpredsjednica vlade i ministrica gospodarstva Martina Dalić. Oporba potpredsjednicu vlade proziva zbog savjetničke afere oko posebnog vladina povjerenika za Agrokor Ante Ramljaka, koji je zbog toga dao ostavku. Protiv opoziva potpredsjednice glasovalo je 76 zastupnika, a za je bilo njih 71. Suzdržana su bila dva zastupnika. Hrastov Hrvoje Zekanović održao je svoje obećanje od prije dva dana, kada je zbog Istanbulske konvencije napustio vladajuću koaliciju te nije podržao Dalić. Iz redova vladajućih na glasovanju danas nije bilo manjinca Furija Radina. Za Martinu Dalić glasovalo je svih 7 zastupnika kluba stranke Milana Bandića i Narodne stranke Reformisti. Nije donesena odluka o iskazivanju nepovjerenja ministrici Dalić, te ona uživa povjerenje Hrvatskog sabora, istaknuo je na koncu predsjednik sabora Gordan Jandroković. Lijek Spinraza za liječenje spinalne mišićne atrofije sljedeći bi tjedan trebao biti stavljen na listu lijekova Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje, dok će kliničko ispitivanje novog lijeka za tu bolest, u što će biti uključeno 23 pacijenta, početi u KBC-u Zagreb 17. travnja, najavio je ministar zdravstva Milan Kujundžić. Dodao je kako neuropedijatri na Rebru imaju uvid koji pacijenti ispunjavaju kriterije za uključivanje u kliničku studiju za ispitivanje novog lijeka tvrtke Roche, a budući da se u studiju uključuje pacijente do 25 godina, u nju će ući i nekoliko pacijenata iznad 18 godina. Najprije Glagoljaška ulica, a potom će u Vinkovcima i sve druge ulice koje vape za rekonstrukcijom dobiti novi izgled. Na red je došao Radićev blok, točnije ulica Julija Klovića, u kojoj je danas postavljen asfalt u duljini od 180 metara vrijednosti 120 tisuća kuna. Radove je obišao vinkovački gradonačelnik Ivan Bosančić. Dan je bio kao stvoren za ovakvu vrstu radova. Vrući asfalt trebalo je dobro rasporediti. Sve treba kvalitetno odraditi jer nitko, a osobito stanovnici ove ulice, ne žele radove nakon radova. Od sada će biti jednostavnije voziti 180 metara ulicom Julija Klovića, Vinkovačkog Radićevog bloka, jer ulica je napokon dobila asfalt. Odmah na početku koristim priliku i apeliram na građane da imaju razumijevanja. Znam da i ovi radovi su željno iščekivani, ali uvijek i donose određene za građane male neugodnosti. Zato svi moramo prihvatiti da je ovo vrijeme građevinskih radova i stoga možete nas očekivati u svim dijelovima grada. Ovi radovi vrijedni 120 tisuća kuna financirani su iz proračuna grada, a upravo zato je čelni čovjek Vinkovaca došao provjeriti kako napreduju. Što se tiče grada, Bosančić je dao do znanja kako će svaka ulica koja vapi za rekonstrukcijom biti rekonstruirana, no to ne može u potpunosti obećati za one prometnice o kojima brigu vode Hrvatske ceste, pa tako ni za ulicu Ruđera Boškovića. Dokumentacija se radi za nju i vjerujemo da vrlo brzo će biti gotova dokumentacija. Ona je u programu Hrvatskih cesta, znamo da je to državna cesta, to nije gradska i mi je ne održavamo i ne izgrađujemo, ali kontinuiramo, tražimo od Hrvatskih cesta da se ona obnovi.
Na rekonstrukciju Ruđera Boškovića naslanja se rekonstrukcija Zvonarske ulice, inače obilaznice za teretni promet kroz grad Vinkovce. Na potezu su Hrvatske ceste. Osim infrastrukturnih radova u Vinkovcima radi se i na komunalnom uređenju. Naime, nakon niza godina zahtjev stanara Vinkovačkog zagrebačkog bloka urodio je plodom. Stanarima stambenih zgrada ovoga dijela grada probleme su sve do jučer predstavljale stare, suhe i oštećene platane koje su sada drastično orezane. Iz grada kažu kako je aktivnost uklanjanja platana dio proljetnog uređenja grada u cilju revitalizacije i pomlađivanja drvoreda u gradu. Aktualno stanje na terenu obišao je zamjenik vinkovačkog gradonačelnika Gabriel Šokičić. Veliki je problem bio što su bile prevelike i moralo se ići na ovako, ajmo reći, drastično orezivanje. Neke smo i uklonili jer su preguste bile. Kad sadite mladu biljku, onda možda ne vodite računa o tome šta će biti za par godina. Ovdje je prošlo puno godina pa smo morali ovako to napraviti. U hotelu Kurija Janković u Kapela dvoru održana je koordinacija 5 turističkih zajednica koje su ujedinjene u klaster Slavoniju. Na sastanku su usvojene zajedničke dosadašnje i buduće promotivne aktivnosti kao i okvirni plan za kandidature u 2019. godini. Cilj sastanka bio je promoviranje turističkih potencijala Slavonije kao jedinstvene regije istočne Hrvatske kojoj je glavni adut netaknuta priroda i više stoljetna tradicija. Slavonija, plodna ravničarska regija, smještena je na samom istoku Hrvatske između Dunava, Save i Drave. Nakon Dalmacije, ona je najveća hrvatska povijesna regija koja se diči brojnim baroknim palačama i crkvama, beskrajnim ravnicama, stoljetnim šumama, zelenim vinogorima i autohtonim vinskim podrumima. I baš to su razlozi što sve više turista ovdje dolazi provoditi svoje slobodno vrijeme. Definitivno smo okrenuti razvijenim zemljama Europe, zapadne Europe, zemljama visokog standarda, zemljama ljudi više i visoke platežne moći, kulturi tih zemalja ili nekih krugova u tim zemljama koji nisu samo orijentirani na proizvod mora, sunca i plaže, koji su dapače orijentirani na ruralni prostor. Kako bi privukli još više turista, 5 slavonskih županija prije 10 godina udružilo se u klaster Slavonija, neformalnu organizaciju kojoj je cilj zajedničko promoviranje Slavonije i njezinih turističkih aduta. Odnedavno postoji ideja o brendiranju Slavonije kao destinacije. Budući da su za daleka tržišta destinacija Europa, mi se fokusiramo na ova emitivna tržišta iz kojih dolazi najviše turista na područje Slavonije, odnosno Brodsko-posavske županije. Konkretno za područje Brodsko-posavske županije mi se najviše baziramo na turistima u tranzitu, imajući u vidu naš geostrateški i prometni položaj. Ovo je jedna od redovnih koordinacija turističkih zajednica županija klastera Slavonije na kojima mi operativno dogovaramo zajedničke promotivne aktivnosti koje radimo tijekom cijele godine. Dakle, sve promotivne aktivnosti koje su vezane uz inozemno tržište, turističke zajednice županija, Virovitičko-podravske, Požeško-slavonske, Brodsko-posavske, Osječko-baranjske, Vukovarsko-srijemske županije zajednički realiziraju. Dakle, bilo da je riječ o posebnim prezentacijama ili sajamskim nastupima. Na sastanku održanom u hotelu Kurija Janković usvojene su zajedničke dosadašnje i buduće promotivne aktivnosti, kao i okvirni plan za kandidature u 2019. godini, jer turizam u Slavoniji raste zbog zajedničkog nastupa 5 slavonskih županija. Ono što odnedavna doslovno povezuje te županije je cikloturistička infrastruktura. Svako marketinško djelovanje ne možemo raditi prema nekakvim administrativnim granicama županijskim, nego prezentiramo i putem prezentacija, sajmova, različitih aktivnosti kao regiju Slavonija. Naravno da se sve to nadovezuje jedan novi trend, a to je cikloturizam s kojim je itekako infrastrukturni povezano svih 5 županija. Nam se pokazalo da je to jedan vrsta turizma koji je održiv i koji u biti dugoročno dovodi najveću potrošnju i najveći broj dolazaka i noćenja. A najviše noćenja ostvarili su gosti iz zapadne Europe. To su tržišta Slovenije, Austrije, Njemačke, Sjeverne Italije, Lombardije,
Velike Britanije jednako tako. Standard ljudi ili stanovnika tih zemalja je takav da si oni mogu tijekom godine priuštiti nekoliko kraćih godišnjih odmora, 3, 4 ili 5, u obliku jednog tjedna ili produženog vikenda. Naša je zemlja iz godine u godinu, iz sezone u sezonu sve kvalitetnije povezana s tim emitivnim tržištima, znači i područje istočne Hrvatske, odnosno Slavonije je svima sa tih emitivnih tržišta sve dostupnije. Slavonija je istinska mitska zemlja koja stoljećima samozatajno čuva svoja blaga i čeka da ju turisti otkriju. A kroz zajedničko djelovanje i promoviranje Slavonije, to će se u budućnosti i dogoditi. Jer gdje god dođete, osjetit ćete srdačnu dobrodošlicu i prijateljstvo Slavonije i njezinih stanovnika. Ipak, unatoč svemu, Slavoniju poznatu po prostranim ravnicama, hrastovim šumama i rijekama, turisti još uvijek ne prepoznaju dovoljno. Pozitivnim promjenama nadaju se i u općini Njemci, u kojoj su pojačano krenuli s turističkim aktivnostima. Ona posljednja bila je organizirana vožnja brodom te panoramsko razgledavanje Bosuta, ne samo za turiste, već i za djelatnike slavonskih turističkih agencija, kako bi u budućnosti ostvarili što bolju suradnju. Ovo je ruta Njemci Sopotac Lipovac. Sopotac je naše izletište na pola puta između Njemaca i Lipovca. Sada se nalazimo u Spačvanskom bazenu, dakle ovo je Bosut, a s jedne i sa druge strane su šume hrasta lužnjaka. I jako je lijepo, stvarno super je, ptice ne lijepo pjevaju, lijepo je se voziti brodom. Mislim, prvi put mi je sad ovako da se vozim, ali u Njemcima sam i prvi puta. I stvarno mi je super, mislim, predivno je. Ovdje je prekrasno. Ja inače jako volim vodu i posebno me ova vožnja Bosutom oduševljava. Ma super je sve. Predivna priroda, vjetrić, lijepo nam je baš. Nama se sviđa odlično, dojmovi su dobri, vrlo je lijepo, priroda, gledamo ptice, prvi put smo ovdje. Ništa reći nego uživamo. Pa evo, u općini Njemci obitava preko 100 različitih vrsta ptica, od koje su neke jako rijetke. Ovdje mogu se susresti sa žutom čapljom, crnom čapljom, bijelom i crnom rodom, orao štekavac, vodomar. Mi posjedimo ogroman potencijal što se tiče same prirode, majka priroda i dragi Bog nas je podario time što imamo, a plus sve ostalo koje radimo, znači mora biti jedan dobar rezultat, samo treba puno rada i volje da se uspije. Potencijal koji u ovoj općini namjeravaju iskoristiti. Tihe i samozatajne vode rijeka Bosuta i Spačve, skrivene uz spačvanske šume, oaza su brojnim zaštićenim vrstama biljaka i životinja, na temelju čega u ovoj općini stvaraju poseban oblik turizma, fotolova. Prvom proljetnom vožnjom brodom nisu ostali oduševljeni samo turisti, većinom pristigli iz slavonskih krajeva, već i slavonski turistički djelatnici pozvani u Njemce ne bili stvorili bolju suradnju. Među njima je bio i Dušan Dušanić, jedan od pionira organizacije turističkih paketa aranžbana za Osijek i Baranju, danas turistički vodič u mirovini. Stvarno prirodu koja je netaknuta, jel ovo tvrdim vam da je rijetko vidjeti tako dobro napravljenu ponudu i tu svaki turista, ornitolog koji radi može biti zadovoljan. Više od 1200 posjetitelja uživalo je na ovoj ruti u prošloj godini. Većinom su to grupe turista koje dolaze ciljano zbog promatranja ptica. Potencijala svakako ima. Sve više ovaj vid turizma prepoznatljiv u Europi. Engleska ima 9 milijuna registriranih promatrača ptica, Švicarska ima 1,5 milijuna, a Njemačka 6 milijuna. Premalo njih dolazi u naše krajeve. Slavonija i Baranja ispunjava tek 30% svog turističkog potencijala, smatra Dušan. Polako ipak ide na bolje. Turisti posljednjih godina sve više prepoznaju ovaj kraj, posebno se to osjeti u najposjećenijoj slavonskoj destinaciji.
Ono što mogu reći za Kopački rit, da mi iz godine u godinu rastemo sa brojem posjetitelja. Dakle, posjetitelji kod nas dolaze iz cijelog svijeta. Jako puno posjetitelja, evo sad dolazi naravno s kruzera koji pristaju na Dunavu. Dio kruzera pristaje i na Dravi i ne vidim razlog zašto čak i dio posjetitelja ne bi mogao doći u prekrasne Nijemce i ploviti jednim ovako lijepim turističkim brodom. Nadaju se u općini Nijemci da će upravo oni u budućnosti biti prepoznatljivi kao Kopački rit u malom. Dodajmo i to za kraj kako su posjetitelji Nijemaca prije vožnje brodom posjetili i zavičajni muzej Luka Natali te posjetili izletište Sopotac. Hrvati pod Kosovim krilom, završni račun Haškog suda. Naziv je posljednje knjige Višnje starešine koju je predstavila Vukovarskoj i Vinkovačkoj publici. Analizirajući transkripte sa suđenja, presude, sjećanja izravnih sudionika procesa i drugu relevantnu literaturu, autorica prikazuje Haški sud kao arenu za djelovanje obavještajnih službi koje su preko njega vodile rat poslije rata. U knjizi se mogu pronaći dokumentirani odgovori na brojna pitanja, primjerice zašto je Vukovar trebao biti krunski slučaj Haškog suda i kako je postao najveća travestija međunarodne pravde, zašto je Slobodan Milošević morao umrijeti, kako je Oluja postala jedina ratna operacija kojoj se sudilo u Hagu, zašto suci nisu prepoznali isti likvidacijski model u slučaju Srebrenice i slučaju Vukovarska bolnica, kako je stara Kosova mreža postupno preuzela upravljanje haškim procesima i kako je Hrvatska država nestajala iznutra. Knjiga je iznimno prihvaćena među čitalačkom publikom. Autorica ističe kako je posebno zadovoljna jer su iza knjige stale osobe koje imaju reference i koje znaju što znači literatura koja se bavi novijom poviješću. Željela sam napraviti, zapravo kao što i naslov kaže, završni račun Haškog suda i pokazati zašto se ono što je izgledalo kao ideja pravde na kraju pretvorilo u njezinu travestiju. Pri čemu je slučaj Vukovar zapravo krunski slučaj, trebao biti Haškog suda, a postoje krunski dokaz i krunski primjer travestije međunarodnog kaznenog pravosuđa. Višnja starešina gošća je nedjeljnog dijaloga pa možete doznati više. A danas je petak 13. vrlo vjerojatno jedan od omraženijih datuma. Praznovjer je vezano uz ovaj datum zabilježeno još u nordijskoj mitologiji, a nesreću potvrđuje numerologija. 12 je u simbolici brojeva smatran savršenim, potpunim, a kako 13 slijedi iza njega, predstavlja potpunu suprotnost. Nesreća mu se pripisuje i od biblijskih vremena. Za Judu koji je izdao Isusa Krista tvrdi se da je bio 13. gost na posljednjoj večeri, pa se čak i danas smatra da nije dobro biti 13. gost za stolom. Povodom petka 13. raspitali smo se o praznovjerju. Znate koji je danas dan? Znam, 13. petak. Ima li straha? Straha ne. Ne znam od čega. Ne, nema straha. Milijuni ljudi diljem svijeta strahuju na ovaj dan kako bi im se moglo nešto loše dogoditi. U gradu na Bosutu straha baš i nema. To ništa normalan dan kao svaki dan. Petak kao i svaki drugi petak. Zašto je uvriježen u narodu da je taj 13. nekome nesretan broj, osobito kad je na petak, ali evo ja sam se 13. oženio. I još uvijek naš sugrađanin živi u sretnom braku, kaže nam. Praznovjere vezano uz ovaj datum zabilježeno je još u nordijskoj mitologiji, a nesreću potvrđuje numerologija. 12 je u simbolici brojeva smatran savršenim, potpunim, a kako 13 slijedi iza njega predstavlja potpunu suprotnost. Nesreću mu pripisuju i od biblijskih vremena. Za Judu, koji je izdao Isusa Krista, tvrdi se da je bio 13. gost na posljednjoj večeri, pa se čak i danas smatra da nije dobro biti 13. gost za stolom. Ako ćemo uzeti u obzir što je se sve u povijesti dogodilo, kad bismo sve loše stvari zbrojili, mogli bismo reći da je svaki dan u biti potencijalni dan crn, je li tako? Ali možemo i reći ovo da je svaki dan potencijalno bijelo, odnosno lijep, jer je bilo lijepi stvari petkom 13. Većina građana ipak se ne boji da će im se upravo na ovaj dan odlomiti grana i pasti na glavu, a niti inače ne kuca u drvo kako bi zadržali dobru sreću. Jesi li praznovjeran? Da. Nisam. Crne mačke ili tako nešto? Ništa, ne. Nisam. Ne uopće?
Pa nisam, dosta sam, neću još pretjerano religiozan, ali dovoljno religiozan da nisam praznovjer. Samo praznovjerje ima podlogu u nesvjesnom čovjekovom funkcioniranju, gdje mi povezujemo određene pojave koje se događaju oko nas sa određenim uzrocima. Međutim, zapravo uzročno-posljedična veza između te uzroka i posljedice ne postoji, nego je ona u našoj glavi. Ponekad i previše. Pojedinci na ovaj dan čak otkazuju poslovne sastanke, putovanja, potpisivanje važnih ugovora. I te kako može imati utjecaj na zdravlje. Naime, petak 13. ima svoju i dijagnozu paraksenidakterofobija. To je poremećaj koji je vrlo jasno opisan u psihijatrijskoj simptomatologiji. Radi se znači o strahu od petka 13. To je zapravo vrlo čest slučaj, radi se o čak 20 milijuna slučajeva diljem svijeta. Straha od petka 13. za većinu ipak nema. A većina bi se zasigurno i složila, bolje je i svaki petak 13. nego bilo koji ponedjeljak. A praznovjerna nije niti naša Jasenka Kordić, pa će i na petak 13. doći i odvoditi tambure za dušu. Ostanite uz naš program, toliko u Dnevniku, do sutra, doviđenja.